Opština Tutin najvjerovatnije je jedini primjer lokalne samouprave u novijoj historiji u kojoj je legalizovano stvaranje deponije raznih vrsta otpada i to na obali jedine rijeke koju posjedujemo. Prvo su kukali kako smo nepravedni jer smo grad zatrpan smećem uoči samog Bajrama prikazali čitavom svijetu, a onda su se sjetili da su baš oni zaduženi da to smeće čiste. Onda su mislili da se okite tuđim, da ne kažemo državnim perjem, pa se latiše da zajedno sa ministrom polože kamen temeljac za novi vrtić, što je svakako sjajna vijest. Ali su ministru mogli i pokazati kako nam izgledaju dvorišta ostalih vrtića i igrališta za djecu. Danas ne vide ekološku katastrofu dolinom rijeke Vidrnjak. Naše televizijske ekipe su na poziv velikog broja Tutinaca danas obišle zapaljenu deponiju. Tragične kadrove gledate u nastavku. Uz nadu da ćemo svi shvatiti da ipak ne možemo u autonomiju i samoopredjeljenje sa dva pokvarena kamiona za odnošenje smeća.